Bane, 0-3 poraz protiv Šibenika, kako si ti vidio današnji susret? Pa eto, s obzirom na situaciju u kojoj jesmo i značaj utakmice i s obzirom da je bilo direktno protivnika za opstanak u ligi, mislim da je bila utakmica ispod možda renomea, možda da tako najbolje kažem, ispod nekog minimuma koji je trebao biti za ovu utakmicu, pogotovo prvo poluvrijeme. Mislim da drugo poluvrijeme bilo dosta dobro, ali mogu reći puno bolje od prvog, iako smo primili dva gola u drugom poluvremenu. Ne znam uopće šta bih rekao nakon ovakve utakmice gdje izgubiš 3-0 od direktnog protivnika za opstanak. To prvo poluvrijeme mislim da nije bilo na razini. Pogotovo šteta što je gol pao u zadnjoj minutu, nekako u najgore vrijeme nakon netom prije završetka poluvremena. Drugo poluvrijeme jesmo pokušavali i mislim da bi to trebala biti nekakva nit vodilja kako da igramo ovo preostalo, što ima zapravo još dosta za igrat do kraja prvenstva, jer mislim da smo drugo poluvrijeme pokazali da mi to možemo, da bilo je dosta, imali smo inicijativu, dosta udaraca, dosta prilika, poluprilika, ali eto jednostavno neće lopta u gol već neko vrijeme, tako da nadam se da se stvari nekako okrenuti u našu korist. Danas smo imali priliku doći na bod Šibenik, ovako smo ostali na 7 bodova iza njega, ali kao što si rekao, još je puno utakmica do kraja. Pa je, mislim, eto, da su još dvije utakmice do kraja, pa ova bodovna razlika, mogli bi reći da je gotova, ali ima se igrati još dosta, ali stvari se moraju promijeniti. Kako? Ne znamo, ali to moramo mi koji smo tu, koji jesmo, sa stručnim stožerom promijeniti, kako god znamo i umijemo. Ako mislimo da Gorica ostane u prvoj ligi, ima još dosta utakmica, ali stvar će se morati promijeniti. Sljedeće kolo, idemo u goste Rijeci, na Rujevicu. Što možemo očekivati tamo? Možemo očekivati tešku utakmicu, kao što uvijek na Rujevici, pogotovo iz ove situacije u kojoj jesmo, ali jednostavno, mislim, to smo rekli na početku drugog dijela prvenstva, da ne možemo birati gdje ćemo sva bodove, a mislim pogotovo sad nakon ove današnje utakmice, ali da će biti lagano, neće, bit će teško, ali ne možemo, neće niko umjesto nas to izvući. Moramo prva stvari okrenuti na naš mlin i to je to. Hvala ti, Ivane, i želim vam puno sreće u Rijeci. Hvala.